dobar je, jest da je Srbin, ali je dobar. Ili čovjek je Hrvat, a stvarno je dobar. Znaš šta, kunem ti se, musliman je, ali čovjek je samo takav. Koliko ste puta čuli ovakav nekakav izraz? Koliko puta ste čuli ovakav nekakav izraz i kasnije se uvjerili da ljudi pričaju gluposti? Da je to ona priča, dobar je čovjek, jes Srbin ili jes Hrvat, jes musliman, ali je dobar čovjek, da to jednostavno takva nekakva primjedba. Nema apsolutno nikakvog smisla. Vratit ću se na jednu priču iz 90-ih. Kako ja se ono pričala sam vam ono mom... kak se zvao onaj moj video, ne, moja priča o 93. ili 90. Nije ni bitno. Uglavnom ispričala sam vam tad kako sam radila u nekakvom dućanu ili prodavnici Srbije i kako je prošlo tako kako je prošlo. Nije ni važno. Uglavnom, kad sam ja radila 90-ih u tom dućanu iz Srbije, tad je meni došla u dućan jedne prilike, bila je to već ono 90-a. Već su uveliko onako malo grune kakva bombica negdje i to već je uveliko počelo se režati jedni na druge. Još je moj taj dućan radio u Zagrebu, ali došla je u moj dućan je došla jedna žena koja je živjela u Srbiji. Bila je udata za nekakvog ministra još za vrijeme Tite, za nekakvog ministra i živjela tamo u Beogradu. I naravno, živeći u Beogradu 30-40 godina, žena je pokupila sav ekavicu, pokupila sav njihov govor, sve njihove izraze i tako. I došla je u Zagreb, a u Beogradu je ostala čerka koja je sudala za Srbijanca, za čovjeka iz Srbije. Udala se za njega i ostala je živjet tamo i čula se ona sa njom, ali ona je kao mijenjala nešto stan iz Beograda za Zagreb i dobro, žena je htjela živjeti u Zagrebu, Hrvatica je, muž je umro, ona je htjela doći živjeti u Zagreb. I kako je prolazila, ali ona je, mislim da ona nije živjela u Beogradu, gdje je živjela baš u Zemunu, a ta moja firma je bila iz Zemuna, bilo je sjedište je bilo u Zemunu. I sad je ona kako je došla u Zagreb, kako je prolazila tom ulicom, vidjela je natpis te firme i da gore piše taj i ta firma Zemun. I uđe ona kod mene unutra. Bila je to onako baba srihtana. Mislim, baba, mogu reći sad baba i ja sam sad baba. U to vrijeme sam ja bila jako mlada žena, a ona je bila duplo starija od mene. Znači, bila je poprilično baba i imala je već unučiće. I ušla je ona unutra i rekla je meni da ona živjela tamo. Ona uopće nije, ni ona je... vizualizirajući mene, gledajući mene, poslije mi je to i rekla, ona je rekla da sam ja čista Hrvatica, da se to odmah po mom izrazu lica vidi. Da se vidi to po mom izrazu lica, da sam ja čista Hrvatica. U to vrijeme sam normalno bila ja u braku sa mojim bivšim mužem i nas dvije smo, ja sam rekla, pa dajte uđite, odite unutra, pa kako sad tu ide? Ja kažem, pa dobro, još ništa se ne događa, zaista sam ja i otišla iz tog dućana prije nešto su me onako upali i zatvorili ga, nikad nisam imala nekakve velike neugodnosti, jer je nekako taj Zemun uvijek ekstremiste privlačio, kaže, ma šta ima veze, to ima ostat tu, kaže, Hrvatska će i tako biti do Zemuna. Ili Hrvatska je bila do Zemuna, to samo znate one parafraze prije i s one strane i Srbije, Vučića, Karlobaka, Virovitica i ne znam ja. Znate da su se ljudi zaigravali sa tim granicima. I to obavezno po cijenu Bosne. Uvijek je to bilo po cijenu Bosne. Ovaj video vam snimam isključivo radi Bosanaca. Isključivo radi ljudi iz Bosne. Nebitno je koje su vjere. Jer ja tvrdim da je taj narod u Bosni i dalje jako dobar, bez obzira da li su tamo Srbi, Hrvati ili muslimani, Bošnjaci. Uopće, nevažno je. Ne računam došljake koji su došli od nekud, pa sad su veći katolici od pape. Nego onaj narod, onaj izvorni narod iz Bosne i Hercegovine. Ušla ona unutra, počeli smo nekakvu priču i ona je rekla meni da je ne želi više tamo živjet, da od Srba nema gorih ljudi. Ti isto, znaš šta, odmah ona meni prešla na ti. Baba je ko baba, jako naivna. Odmah ti to predaj, kažem ja, pa je dala sam ja za prekonstruiranje, to nek prijeđe u hrvatske ruke, to gore, skini taj natpis gore, kakav Zemun, kakve Trice, to sve treba raščistiti sa njima, to su najveći banditi. Mislim, samo da vam prevedim da je ta žena imala djecu sa tim Srbinom, Titinim ministrom u Beograd. Ona imala sa njim djecu, čerka ostala tamo, ali ona je u tom trenutku sve to pobrisala, ona je se sad jedan put
to je, njoj je odjedan put dobila je to, taj zov hrvatstva, dobila je zov hrvatstva i ona je jednostavno htjela to pokazati, pa makar eto i meni. Nije ni znala na kakvu je osobu naletela, na osobu koja reži na nacionalizam, koja ne može podnijeti nacionaliste ni u istom autobusu. A kamoli u istoj prostoriji ili ne daje Bože da žive sa mnom u braku ili nešto drugom. I sad je u međuvremenu je stigao moj bivši muž. Moj bivši muž je crn čovjek, ono, crn čovjek, potpuno crni čovjek, znači nema svijetle oči, ima tamne oči, ima... Meni kad sam sudala za njega je bio najljepši na svijetu, nikad, ni dan danas ne dam pričat ružno o njemu, jednostavno bilo pa prošlo, ali on je ušao unutra i on je bio tada mlad čovjek, ona je gledala u njega i rekla je meni, Isuse, Isuse, pa ti si se udala za Srbina. Kažem ja, nije Srbin. Kaže ona, on je Srbin. Možeš ti njega kako god hoćeš zvati. Može njemu biti ime ne znam kako ili takvo. Može se on križati ili krstiti kako god želi. Ali ja njega kad pogledam vizualno, to je Srbin sa dnu kace. Kaže me, sad sam ja počela se brokoto smijati, iako je kod mene već prokuhalo onako. Onaj moj poriv da joj zalijepim šamarčinu, makar tako je staroj babi. Kaže, vidim ja, vidiš ti, pogledaj ti te tvoje oči svijetle. To se vidi da si ti izvorna Hrvatica, ali pogle njega, kaže, pogle ove, oni kaže, on meni djeluje ko Nišli, ko kože onaj Rom iz Niša. Kaže, asocira, automatski asocira na Srbijanca, kaže, na Srbina, na Geđu, kaže, na Roma. Ovo ovako spominjem da mi se slučajno Romi ne uvrijede. Ja sam se lijepo dignula, a u međuvremenu je rekla, a znaš šta, spremit ćeš mi one dvije, kupit ću kod tebe tu. Maka mi se gadi taj gore natpis, ali kupit ću kod tebe ove dvije boce zejtina. Kupit će, kaže, dvije boce zejtina. Kad je ona rekla zejtin, kod mene su bili neki ljudi u dućanu, onako su se okrenuli i pogledali njen zejtin. Kažem ja, znaš šta, probaj se ti malo preorijentirat. Nije ti taj zejtin baš sad u uporabi ovdje u Hrvatskoj. Probaj ti to malo okrenut na nekakvu drugu stranu da ne dobiješ batina. Bez obzira što si plava, imaš plave oči. Onda sam se ozbiljila i rekla sam joj, a sad marš van iz mogućana. Marš van! Ona me je pogledala, šta je tebi ženska glavo, ja hoću da ti, i sad moj bivši muž ustane, daj, nemoj pusti ženu. Marš van, kažem ja, da nikad više nisi došla u ovaj dućan. Nikad više da nisi došla, jasno, marš van! I baba izađe van i još ona meni priprijeti sa... Preprijeti ona meni sa izlaza, kako ću ja vidjet ko je ona, sutra će se meni taj dućan zatvoriti. Nije ona ništa utjecala na to zatvaranje, to su bili nekakve, za zatvaranje su bili potpuno nekakvi drugi interesi. Nije to babo niko živio, ni 5%. Ta baba tog trenutka nije ni bila svjesna koliko govori krive stvari, apsolutno krive stvari, ali eto, ona je bila uvjerena u to, ona je bila zadojena, njoj su svi ljudi koji su imali crne oči i crnu kosu posjećali je na nekakve njene neprijatelje. Što ćete, žena je tako izgradila. A prije toga je ljubila nekakvoga, vjerojatno, sa tamnim očima i rodila mu dvoje djece. Vidite kako ljudi prelaze, zato ja volim ljude koji se nikad ne mijenjaju. Ovako moje razmišljanje, ja sam imala i u prvom razredu osnovne škole. Svi oni koji me poznaju, znaju da je bilo tako. Da nisam nikad trpila nepravdu i nikad nisam razlikovala ljude po imenu, prezimenu ili po vjeri. Nikada. U mojoj kući se to nije razlikovalo kod mog pokojnog oca i moje, hvala Bogu, još uvijek žive majke. Uglavnom sam ja, završila sam ja to putešestvije sa tom babom, nije se ona više nikad pojavila u tom mom dućanu, rekla sam poslije taj dućan zatvoren i bilo pa prošlo, važno je da je živa glava na ramenu. Važno je da sam ja kod moje kuće, da sam se vratila iz Austrije, da više ne moram tamo nikad ići. Zašto vam pričam ovu priču? Zato što... Ne znam do kada će ljudi imati takve predrasude, svi vi koji mrzite ljude koji su rođeni u Bosni. Ne zato što sam ja rođena u Bosni, ne. Ja Hrvatsku jako volim, ja sam mogla birati da li ću živjeti u Hrvatskoj ili neću živjeti u Hrvatskoj. Ja sam rekla, ja sam i 80. izabrala Zagreb i 91. sam izabrala Zagreb i dalje sam izabrala Zagreb i ovdje ću umrijeti u mom Zagrebu. Jednostavno, to je moja zemlja u kojoj ja živim, ali nikad ne zaboravljam da sam došla iz Bosne i jako, jako volim Bosnu. Volim Bosnu i volim onu našu staru Bosnu, onu koja je bila Bosnu mog djetinjstva. Onu Bosnu, a uvjerila sam se prije
prije možda par mjeseci, prije što ću otići sad zadnji put u Austriju, uvjerila sam se da se ljudi u Bosni i Hercegovini nisu previše promijenili, bez obzira na sve strahote rata koje su preživjeli i koje su žrtve dali i poubijani jedni od drugih i popaljeni, ne znam ja, ali Bosanci još uvijek nisu izgubili ono što sam ja voljela. Jer meni kad kažeš Bosna, ja osjetim ljubav. Ja ne zamjeram nekome koji se rodio bilo gdje drugo pa kad kaže ta njegova zemlja da osjeti ljubav. Zato vas kažem, ajde idemo napraviti jedan mali eksperiment. Kad ja kažem Franju, Srbi i muslimani Bošnjaci, što vi osjetite? Na što vas asocira? Ali odmah, na bum, napišite mi dole ispod toga, na što vas asocira kad kažem Franju? Kad kažem Savo, Hrvati i muslimani Bošnjaci, resti mi na što vas to asocira? Ili kad kažem Meho, Srbi i Hrvati, na što vas to asocira? Mene, kad kažeš Franju, Savo ili Meho, mene to samo asocira na ime. Ja nikad u tom trenutku ne pomislim da je jedan Srbin, jedan Hrvat, jedan Musliman. Kad to postignete u vlastitom srcu, onda ćete znati da ljude nikad ne dijelite po nacionalnoj pripadnosti i da ljude ne klasificirate. Kad kaže vam neko Franjo, vi kažete Hrvat, pusti ga. Savo, ma pusti onoga, on će ti odmah kuću zapaliti. Ili Meho, ma pusti Baliju, ta Balija, nema pojma. Savo, četnik, Franjo, ustaša. Vidite, toga kod mene nema. Ja sam jako sretna radi toga. I zato vam kažem da sam se uvjerila, išla sam možda nekih mjesec dana prije što ću otići za Austriju, išla sam u federaciju da mi jedna gospođa namjesti želudac. Da mi namjesti želudac, pošto mi je otišlo s mjesta, ljudi vi koji živite u ovime, koji ste stariji, koji ne znam ja, vi znate što znači namještanje želudca, znači kad želudac ode s mjesta, onda vam ono, ne znam ja, to je jedini narodni lijek kad vam žena to, postoje žene koje to znaju raditi, kad vam ona sa masirajući vas vrati vam želudac na svoje mjesto i jednostavno osjećate se. I to je jedna jako, jako teška bojka kad vam želudac nije na mjestu, to je strašno. To kod mene u Bosni zovu strunjavica, ne znam kako zovu ljudi na drugoj strani, ali mislim da većina ljudi koji su starije dobi, moja generacija, da oni znaju što znači strunjavica i što znači namještanje želudca. Ja sam išla u jedno selo gore iza Jelaka, išla sam u nekakvo selo kod jedne žene da mi namjesti taj želudac, sin moj me vozio. Išli smo nas dvoje autom i onda smo upalili smo navigaciju, dobili smo adresu, išli smo mi, prošli smo doboj pa smo ušli u federaciju i išli smo dalje i sad je onako nekako nam se, kako kaže, Bosanci si od navigacije pametniji, pa se navigacija nešto za vas posvađala, pa smo mi stali kod jedne kuće. Kod jedne kuće smo stali da nam čovjek otprilike kaže, zna li on tu ženu? On, prvo je izašao taj čovjek koji je u federaciji, izašao je čovjek koji se toliko trudio da nam objasni gdje je ta žena kojoj mi trebamo otići da mi namjesti želudace. Poslije toga se pridružila je njegova gospođa koja je rekla, čekaj, ne znaš ljudima objasniti, da bi on na kraju sjeo u auto ispred nas i išao ispred nas. Da nas dovede do toj kući objašnjavao. Rekli smo mu, ne morate, mi ćemo sad to. Ne, pustite vi, ja ću vas da vi meni ne bi okolo lutali. Hoćete otići unutra u kuću nešto popiti. Znači, u takvoj Bosni koju sam srela prije mjesec dana gore od Jelaka prema nekom selu, u takvoj Bosni sam ja odrasla. Među tim ljudima koje ja vjerujem. Ja ne znam koji je te čovjek. Čovjek je u federaciji, ja ne znam koji je te čovjek nacionalnosti, nije niti bitno. Ali čovjek živi u Bosni i Hercegovini, čovjek živi u Federaciji Bosne i Hercegovine, u dobu je Republika Srpska, prešli smo tamo, došli smo, on je se polomio da nama objasni gdje je ta žena. Bosanci su jednostavno ljudi koji imaju veliko srce i znam sigurno, jer ne možete vi to iskorijeniti, to bi trebalo proći 5-6 generacija da se to iskorijeni. Ali sve što se događa u Srbiji i Hrvatskoj loše, oni odmah svali na Bosance. Evo sad ću vam ispričati samo ovoj. O himni Josipe Lisac, vidim da su svi nešto snimili videa na osnovu pjevanja Josipe Lisac, ne želim, uopće ne želim. Za mene je Josipa jedna, jedina i neponovljiva. Je li zvučalo ono dobro kad je pjevala himnu za moje uho? Nije zvučalo dobro, počela je dobro, bilo mi je sjajno kad je to počela, željela sam čuti tu hrvatsku himnu na nekakav drugačiji način. Poslije toga nekako mi je bilo, mislim da je i velika Josipa imala tremu, ali to nije nikakav razlog da se onako žena vuče po blatu i da se onoliko napada kao da je napravila državni udar.
Naravno da nije. I naravno da, da ne može nitko nikoga pametnog uvjeriti da je Josipa Liza htjela se šprdati sa hrvatskom himnom. To je jednostavno van svake pameti. Za mene je Josipa jedna velika, velika muzička zvijezda. Ja sam Josipu, puno put me Josipa zavljala, čekala sam nove godine u onoj bivšoj državi, pa Josipa znala zapjevati Kolika je Jahorina planina Sevdalinku. Josipa može otpjevati sve što želi. Žena sad, hvala Bogu, ima i godina, vjerojatno je i nju je ponijela malo trema, malo je to škrgucalo, ali nije to bilo ništa, ništa osuđujuće i ništa za prijavu. I onda kaže, prijavio je odozdo taj, taj, koga gore uguglate, pa vidite tko je taj, da ne pričam ja o njemu, nije vrijedan moje dvije rečenice. Samo ću vam reći da su čak i neki moji prijatelji na Facebook stranici napisali: ta bosanska sirovina, normalno da vam ne valja, odite nek vam pjeva Mujo kuje konja po mjesecu i tako dalje. Draga moja gospodo, taj čovjek koji je prijavio Josipu Lisac je rođen u Dubrovniku, nije nikakav bosanac. A trebate poslušati tu pjesmu Mujo kuje konja po mjesecu, to je jako, jako dobra pjesma za uho. I probajte u životu, prije nego što saznate nešto o ljudima, probajte ih ne osuđivati samo radi toga jer su rođeni u Bosni i Hercegovini. Ostavite vi meni moju Bosnu i Hercegovinu na miru. Ostavite na miru. Jer nikada vas nigdje tako srcem primiti neće. Postoji ona pjesma, kaže, meni da dođeš kad nemaš kud. To pjeva isto tako jedan čovjek iz Bosne. I vi koji ne poznajete Bosnu, voljela bi da odete i upoznate Bosnu. I ovako ranjenu, poharanu ratom i podijeljenu, Bosna i dalje nije izgubila ono svoje toplo srce koje ću ja u svom srcu zauvijek nositi. Onako, sa moje lijeve strane će kucati. U Hrvatskoj živim i volim Hrvatsku i nikad odavde neću otići. Ali molim vas, sve ljude iz Hrvatske, također i iz Srbije, da prije nego što osudite Bosanca, voljela bi da ga prije toga dobro upoznate. Bosanca ili Bosanku. Isplati se, vjerujte. Sve vas ljubim i volim do nekog novog videa.